Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Drugi dan zaredom u Hrvatskoj je zabilježen rekordan broj novih slučajeva zaraze koronavirusom od početka pandemije. Danas je 9058 novo zaraženih, a umrle su 33 osobe, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. U bolnicama je trenutno 1824 pacijenta, a njih 244 na respiratoru. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 2805 obrađenih testova, danas je 1810 novooboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID-infekciju. I ovoga puta najviše ih je u Splitu, 799. Od ukupnog broja novooboljelih, 753 osobe su kontakti ranije zaraženih, dok se ostale epidemiološki obrađuju. Ukupno 1295 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 194 COVID pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, od kojih se 42 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Splitu, protekla 24 sata preminule su 4 muške osobe. Stoji to u priopćenju Stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Blagdan je bogojavljanja, odnosno drugim imenom Sveta tri kralja. U Hrvatskoj je to za većinu neradni dan, ali i dan s kojim se za mnoge vjernike završava božićno razdoblje. Upravo će neki od njih danas raskititi svoje božićno drvce i ukloniti ukrase. Evo što o samom blagdanu, ali i tradiciji, kaže splitski katedralni župnik Don Ante Mateljan. U kršćanskoj tradiciji danas se obilježava blagdan bogojavljanja ili Sveta tri kralja. Zaokružuje na jedan način ovo božićno vrijeme, možda bi čak bolje bilo reći da ga proširuje. Dok na sam blagdan Božića smo nekako usredotočeni na obitelj, na jaslice Isusa, Mariju i Josipa, svetkovina bogojavljenja proširuje zapravo naš obzor, jer Bog dolazi ne samo nama ili, što bi Židovi rekli, izabranima, nego Bog se želi očitovati svim ljudima. Problem je u tome tko ga prepoznaje i tko k njemu dolazi. Katedralni župnik Don Ante Mateljan objasnio i različite nazive današnje svetkovine u katoličkom kalendaru. Obično ga u narodu nazivamo Sveta tri kralja. Bog se očituje, ali ga upoznaju i prepoznaju oni koji su sveti. To će reći oni koji imaju otvoreno srce i koji traže Boga. Svetost nije u savršenstvu i apsolutnoj bezgrešnosti. Svetost je u otvorenosti Bogu i nastojanju da se Boga i Božje korake i Božje putove prepozna. Današnji blagdan u narodu se naziva i vodokršće, budući da se još najranijih kršćanskih vremena na ovaj dan spominjalo Isusovo krštenje, odnosno krštenje vjernika koji se pritjelovljuju, pridružuju Kristu i ulaze u zajednicu crkve, u onu zajednicu koju Isus reče: gdje je dvoje ili troje okupljeno u moje ime, ja sam među njima. Naš dolazak na bogoslužje, na svetu misu ovoga dana, je potvrda upravo vjere u Božje očitovanje, Božju prisutnost, ali isto tako i korak prema njemu da u zajednici crkve, u slavlju sakramenata, prepoznamo tu nevjerojatnu činjenicu, nevjerojatni događaj, a to je prije nego što mi tražimo Boga, Bog traži nas. Ističe stara crkvena predaja, kaže kako su zapravo bila četiri kralja, odnosno mudraca. Prva apokrifna tradicija govori da su četiri bila kralja, mudraca, od kojih je jedan ono što je ponio za darovat Isusu usput podijelio potrebnima, pa je okasnio i došao je tek kad je Isus visio na križu. Može se i to razumjeti, da naše traženje Boga ide uvijek kroz prepoznavanje Božje prisutnosti u onima koji su potrebni. Na koncu Isus reče: što god ste učinili nekome od ove moje najmanje braće, meni ste učinili. Pojam kraljeva ne postoji u Novome Zavjetu, govori se o mudracima. Kasnije su nekako iskristalizirali taj izraz kraljevi iz drugih razloga. Ovaj blagdan veže se uz mudrost, evo kako to objašnjava Don Ante Mateljan. Tko zna na pravi način iskoristiti svoj život, usmjeriti ga na dobro, vlastito, na dobro drugih, u konačnici učiniti da njegov život ima smisao i da
postigne ono što zovemo spasenje, to će reći zajedništvo s Bogom. Mudrost nije povezana ni uz bogatstvo, mudrost nije povezana ni uz čast, ni uz slavu, nego je povezana uz Duh Božji. Onaj u kome prebiva Duh Božji, ko se da nadahnuti od Duha Božjega, taj postaje mudar čovjek. Jedna od tradicija na ovaj blagdan je i uklanjanje borova i božićnih ukrasa. To u biti nema veze sa samim blagdanom bogojavljenja. Radi se o tome da po simbolizmu ono što pripada Božiću, a u našoj tradiciji pripadaju jaslice prvenstveno, bor je došao tek kasnije, nekako ima smisla imati pred očima kroz božićno vrijeme. A božićno vrijeme u užem smislu riječi završava nedjeljom krštenja Gospodinova, to je nedjelja poslije bogojavljenja, nedjelja poslije sveta tri kralja. U onom širem smislu može se reći da božićno vrijeme bi zapravo mogli produžiti do blagdana svjećnice 40 dana nakon Božića do prikazanja Gospodinova u hramu. Jedno od pitanja je i na koji način bi kršćani trebali svetkovati ovaj dan. Zapravo bi trebalo usko povezati sa samim Božićem. Znamo da po julijanskom kalendaru istočna crkva ili istočne crkve koje su zadržale taj kalendar na današnji dan slave Badnji dan, a sutra slave Božić, pa na jedan način i u ozračju cjeline crkve doživljavamo tu povezanost. Meni na pamet pada imendan. Kroz ove božićne dane imamo svece svetog Stjepana, svetog Ivana, mladence, Mariju Bogorodicu na Novu godinu. Na današnji dan kršćanska tradicija je dala imena tim mudracima Melkior, Gašpar i Baltazar. Ne znam koliko tih imena danas ima među ljudima, ali ja poznam jednog dobrog Gašpara. Pa evo, svima koji slave imendan ili su slavili ovih dana ili slave danas, neka je sretno i blagoslovljeno. Gašpar, Melkior i Baltazar kraljevi su ili mudraci koji su se prema evanđelju došli pokloniti Isusu Kristu, no zanimljivo je kako njihova imena u Bibliji nisu napisana. Pandemija je osvijestila ljude o važnosti domaće proizvodnje, pa tako i poljoprivrede. Dok se masovno uvozi strano voće i povrće, polja u Dalmatinskoj Zagori velikim dijelom zjape prazna. Jedno od njih je i Sinjsko polje, koje je sa svojih 6000 hektara među najvećim obradivim površinama u Dalmaciji. Sudbina poljodjelstva Cetinskog kraja ovisi o uređenju i navodnjavanju Sinjskog polja. Sinjski gradonačelnik i saborski zastupnik Miro Bulj nebrojno je puta istaknuo da bi sada zapušteno polje moglo nahraniti cijelu Dalmaciju, no upozorava cijela Hrvatska nije samodostatna, na što je posebno ukazala pandemija. Mi imamo 1,5 milijuna hektara poljoprivrednog zemljišta, od toga pola 750.000 hektara je neobrađeno poljoprivrednog zemljišta. U Dalmaciji imamo 200.000 hektara, što bi moglo prehraniti samo u Dalmaciji 11 miliona ljudi. Uglavnom je to neobrađeno zemljište. Što tiče naših polja u Zagori, imamo evo, najveće Sinjsko polje, ali imamo i druga polja, međutim Sinjsko polje je 6.000 hektara. Rijeka Cetina prolazi kroz sred Sinjskog polja, čista, bistra rijeka Cetina, pitka voda i zaista je čudo kako nikoga nije briga da se navodni Sinjsko polje, a ovlast ima, znači, onaj koji je nadležan je županija. Da nam se granice zatvore na 7 dana, bili bi gladni, upozorava Bulj. A imamo pola poljoprivrednog zemljišta neobrađenog. 2023. godine ističe moratorij o prodaji poljoprivrednog zemljišta, što će stranci, nažalost, vrlo jeftino kupiti, dok u Mađarskoj Hrvati ili bilo koji drugi državljani ne mogu kupiti poljoprivredno zemljište, u nas će to kupovati Mađari. Vjerujte mi, nastavimo se ovako odnositi prema poljoprivrednom zemljištu. Naravno, sustav navodnjavanja, imamo sredstva predviđena u europskim fondovima u koje naši građani uplaćuju članarinu. Međutim, apsolutno ništa se ne poduzima o tome, osim što se iz izbornog ciklusa, izborni ciklus priča o tome. Naravno, ja kao dite to kraja, sve gradonačelnik, saborski zastupnik, ne mogu gledati Sinjsko polje pod korovom. Do duše ljudi su počeli nešto raditi. Meni je kao gradonačelniku, moj prvi proračun je pokazatelj da sam duplo uvećao predviđena sredstva kroz programe poljoprivrede sa 800.000 na
milijun 600 za poljoprivrednike i OPG-ovce. Mi imamo ogroman problem zapuštenosti poljoprivrednog zemljišta. A zapuštena su im i stočna, podsvilajska i dinarska područja. I to više nije čak ni pitanje poljoprivredne proizvodnje koja je najbitnija hrana. To je i pitanje nacionalne sigurnosti. Ta područja bi trebala biti puna. Pa Austro-Ugarska, kad je bila, ona je financirala da ljudi na dinar drže stoku. Financirala da ostaju tu. Ona je, znači, subvencionirala da budu tu zbog sigurnosti. Nama je ugrožena nacionalna sigurnost. Nama je tanka granica. Imamo problem iseljavanja ljudi i preko granice, poglavito Hrvata iz Bosne i Hercegovine, tako da ta poljoprivredna područja su zapuštena, a bez bogata sela nema bogatih gradova. Iako je korona ukazala na problem nedostatka proizvodnje hrane, to je tek jedan kontekst. Virus je tu među nama, međutim puno veći su problem nezdrava hrana, uvozni lobiji, GMO proizvodi koji su nekontrolirano na tržištu, glifosat koji je poglavito u soji i svinjetinu koja se hrani s time, koja je tretirana sa glifosatom, to vam je cidokor, to znate što, i jednostavno tu hranu naši ljudi jedu i zato imamo povećan broj tumora. O tome se vrlo malo govori, kao da je samo sa korona. Ona je sad tu, ali je činjenica da ljudi umru i od teških tumora, teških bolesti zbog uglavnom nezdrave hrane, a dok nama ekološki čista polja leže. Država neozbiljno vodi politiku prema poljoprivredi, drži Bulj, a ona bi trebala biti ključ. Ja kao gradonačelnik mogu, naravno, i kao saborski zastupnik poticati. Nije to moja vlast. Ja mogu kroz novčana sredstva u proračunu koja imam pomagati našim OPG-ovcima i poljoprivrednicima da imaju određene bolje uvjete. I to imamo kroz programe poljoprivredne svake godine. I to i je program koji sam dao ja i klub vijećnika Mosta u prošlom mandatu u gradu. Toga nije ni bilo na taj način, nego bi bilo, ne znam, nekoliko voćaka bi se dalo, stabljika novi. Ali imamo točne programe koje točno opisuju da subvencioniramo i kupnju strojeva, ograda, objekata i tako, tako da pomažemo ljudima, i ja sam povećao taj iznos. Znači, to je to konkretno od grada. Pitanje navodnjavanja Sinjskog polja je Miro Bulj potegnuo i nedavno na održanoj sjednici Skupštine Splitsko-dalmatinske županije. Župan Blaženko Boban je na upit odgovorio da je potrebno izraditi glavni projekt nakon orientoloških ispitivanja, gdje su već pokrenuli izradu studije utjecaja na okoliš. Do sada je samo na projektnu dokumentaciju utrošeno gotovo 2 milijuna i 800 tisuća kuna, a ukupna vrijednost cijelog projekta je preko 30 milijuna kuna. Pandemija je utjecala na mentalno zdravlje djece i mladih. Problem treba prepoznati i reagirati, a jedna od vrata na koje roditelji mogu pokucati s djecom, i to bez uputnice, su vrata Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije. Odlično funkcionira i online savjetovanje za sve one kojima je njihova splitska adresa teško dostupna. Služba za mentalno zdravlje Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, osim ambulante za ovisnost u okviru svog djelokruga, ima i savjetovalište za djecu i mlade. Tamo rade na individualnoj i grupnoj razini s djecom i mladima, uz alate na daljinu kako bi bili dostupni svima. Rade i javno zdravstvene projekte koji imaju za cilj zaštitu i unapređenje djece i mladih. Znači, mi smo savjetovalište za djecu i mlade, otvorenih vrata takozvano, gdje zapravo nema uputnice, gdje ljudi mogu doći jednostavno narudžbom na telefon ili putem e-savjetovališta se javiti, i na taj način zapravo imamo rad na daljinu, telefonski, e-savjetovalište ili putem naše aplikacije za mentalno zdravlje. Dolazak je vrlo jednostavan, trenutno imamo naravno veliki pritisak, što smo i očekivali nakon svih ovih događanja. Kad imamo tako veliki pritisak, radi se u grupama, kako sad imamo problem sa epidemiološkim mjerama i COVID-om, onda radimo na način da radimo jedan veliki dio na daljinu, a drugi dio ponekad, evo, došli smo u situaciju da moramo malo ipak rasporediti to na vremensku distancu. Posljedice utjecaja pandemije na mentalno zdravlje djece i mladih već se pokazuju. Pokazuje se zapravo da je porasla anksioznost. Anksioznost je porasla, više od 32% u našem savjetovalištu imamo anksiozne djece, i isto tako ponašajne ovisnosti koje su vezane za svijet interneta, mobitela i ostalih
djelovanja koju okupiraju mlade. A roditelji nerijetko nisu svjesni da im je dijete razvilo ponašajne ovisnosti. Kako ih prepoznati? Pa to su ovisnosti kao i sve druge ovisnosti koje zapravo se događa da ponašanje se jednostavno ne može zaustaviti i da su ovisni o onome što su ili igrice ili YouTube ili mobiteli i provode previše vremena na svojim društvenim mrežama i na taj način zapravo ugrožavaju svoje funkcioniranje u školi, u obitelji i socijalno u svakom smislu. Vrlo je bitno postaviti granice, kao i uvijek, jer nije više pitanje zapravo da li djeca to koriste, oni to koriste. I nije više pitanje da ili ne, nego je pitanje koliko, kada i u kojem trenutku. Što možemo očekivati od naše djece jedan dan ako ne djelujemo na ponašajne ovisnosti? Možemo očekivati poremećaj. Poremećaj i to ide iz poremećaja nagona, tako da zapravo samo kontrola i poremećaj nagona ih može dovesti do toga da itekako budu introvertirani u svojim svjetovima i zapravo na neki način nefunkcionalni članovi i obitelji i društva i u budućnosti zapravo imamo članove koji neće biti aktivni i produktivni. A dramatična promjena životnih okolnosti koju nam je donijela pandemija izaziva anksioznost, strah, neizvjesnost i prisiljava nas da većinu vremena boravimo kod kuće. To može nepogodno djelovati na već osjetljive pojedince koji iskazuju probleme u području ovisnosti općenito, pa tako i specifično u području ponašajnih ovisnosti. Ponašanja koja većini populacije ispunjavaju vrijeme u ovoj situaciji, zabavljaju ih, onima koji su u riziku mogu još više produbiti problem i uzročiti nove. U gradskoj knjižnici Marka Marulića otvorena je prva samostalna izložba pjevača Nenada Vetme pod nazivom Moje slike, moji snovi. Autor je u vrijeme pandemije sasvim slučajno počeo crtati, a supruga i prijatelji su ga, vidjevši njegove prve radove, nagovorili da nastavi. Kako je izgledao njegov ples sa kistom i bojom, pogledajte u sljedećim minutama. U vrijeme pandemije poznati pjevač koji nosi epitet hrvatskog Tom Jonesa otkriva svoju naklonost slikanju i tako počinje avanturu i novo poglavlje svog života. Meni je dugo vremena trebalo da se odlučim uopće da bi mogao da skupim snage i volje da pokažem to svitu. Jer počeo sam crtati onako skriveći. Jer nisam imao povjerenje u sebe, nisam završio nikakvu akademiju, ništa, ja sam čisti nadri, ono, normalan, jel? I počeo sam nešto skicirat i onda prvo sam pokazala ženi, govori meni žena, opa, ovo je dobro, Neno, super. E onda dođe drugi prijatelj, peti prijatelj, Neno, pa je li moguće da si... E onda sam se usudio jednu sliku poslat velikom od najvećih. Zvoni Mihanoviću. Svoje novo otkriveno umijeće u umjetnosti javno je prezentirao u gradskoj knjižnici Marka Marulića. Pa evo, gradska knjižnica Marka Marulića je mjesto gdje naši korisnici mogu doći po informaciju, po knjigu, ali isto tako i po različite kulturne sadržaje. Jedna od takvih sadržaja su izložbe i nama je izuzetno drago da u knjižnici naši sugrađani mogu pronaći mjesto gdje će oni pokazati svoje kreativne uratke. Iako se posvetio svojoj novoj ljubavi slikarstvu, Nenad Vetma još uvijek pjeva. Neću ni prestati s tim, samo evo ovo je bilo, kad sam pitura cijelu kuću, kad sam pitura sve okvire, vrata i sve kad sam popravio izgleta i sve to pitura, onda ja govorim, idem se samo zaigrat sa ovim bojicama što je ostalo od supruge, jer je ona isto nešto crtala i onda sam tako počeo i evo, to je obuzelo me to. Ja mogu biti u toj garaži koji sam pretvorio atelje, mogu biti i 8 sati, ne treba mi ništa, ni pit, ni jest, ni ništa, evo, bit ću tu i nekako sam miran i volim to raditi. A pogotovo što sam vidio da se to ljudima sviđa. Slika akrilom na lesonitu, a žanrovski i stilski je zaigran. Ko ja radim na akrilom sa pinelom na lesonitu. A to je nekakav, Zvone mi je rekao da je to nekakav kao moderan kubizam, pogotovo ovo žena crta i ovih ovdje sedam žena skupa. Uglavnom su mi teme žena cvijeće. Pokuša sam i brodove raditi, jel? Ali nekakav modernizam, kubizam u biti. Eto, to blizu sam nečega, mada ne znam, eto, to, jednostavno to sam ja, ovako jednostavno, a puno je boja i te boje su mi, našao sam kako raditi te preljeve sam, nikome nije učio.
I znam slaga boje, znam to lipo napraviti, znam to lipo ukadrirati. Tako da, eto, lipo ispada. Među brojnim radovima otkrio nam je i koji su mu favoriti. Ove balerine za koje uvijek govorim da su mi najdraže, evo te baš iza mene, to su mi te, ova je prva balerina, ovo su druge. Te su mi ono daleko, daleko u srcu, jer eto, pogodio sam pokret. Trudio sam se, stvarno sam se trudio. I nije to ono da ću u dva dana nacrta sliku, nego ipak treba vremena. Jedna od prvih koja je prepoznala rad svestranog Nenada Vetme je novinarka Lenka Gospodnetić, koja je po zvanju profesorica likovne kulture. Počašćena sam što sam doista imala priliku prva razgledati ovo kao novinarka, kao prijateljica, a slučajnošću i kao profesorica likovne kulture koja nikad nije radila u struci. Dakle, to je izgledalo nekako s njegove strane toliko samozatajno, skoro pa sramežljivo, kao da se ispričava, rekao je Lenka, znaš, ja nešto malo slikam. I onda sam ja to pogledala onako ravnodušno i ostala zatečena. Izložba se svidjela i splitsko-dalmatinskom županu Blaženku Bobanu koju je i otvorio. Tom prigodom župan je podsjetio na Vetmin životni put. Naime, karijeru je započeo kao uspješni tenisač i teniski reprezentativac. Što ga znate kao kantautora, tekstopisca, pjevača, vidjeli smo večeras da je iznimna slikar. Gotovo pa na pragu kubizma. S druge strane, možda mlađim generacijama nije poznato da je Neno bio jedan vrhunski sportaš. Kad kažem da je Neno bio u reprezentaciji Jugoslavije u tenisu, gdje mu je Boba Živinović bio rezerva, onda mislim da sam dovoljno rekao. Ali iznad svega Neno je čovjek. Neno je humanista, prijatelj, čovjek koji ja ne pamtim, a već sam dugo u ovom poslu, da se nije odazvao nekakvu humanitarnu akciju ili aktivnost. Jednom prigodom sam bio gradonačelnik Solina, pa pitam, trebalo bi za jednu malu nešto otpijati, ajme ja u Australiji, ja ću napraviti kad se vratim samostalno, samo da nešto napravim. Tolika je plemenito srce kod Nene, uz to što je svestran. Ova izložba Moje slike, moji snovi, prva je samostalna izložba pjevača Nenada Vetme. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!